Tako da se ne plašim da me neće čuti, iako će me možda čuti uzalud ili tek usput. Ali svakako netko je morao biti pjesnik, netko je morao biti nezamjenjiv. Zaigrani čarobnjak stiha Milivoj Slaviček napustio nas je 6. studenog 2012. u 84. godini. Još kao pučkoškolac u rodnom Međimurju razvio je ljubav prema književnosti. Nakon početne socrealističke faze, Slaviček postaje pripadnik književnog naraštaja koji se počinje okupljati oko zagrebačkog časopisa Krugovi. Potaknut stranim utjecajima zajedno s Pupačićem, Golubom Slavnigom i ostalim krugovašima, zalaže se za estetsku obnovu književnosti, podržavajući pravo na razliku i vlastiti izraz. S vremenom njegova poezija postaje posve samosvojna, oslobođena prepoznatljivih uzora ili utjecaja. Od najbanalnijih dijelova svakodnevice uspijevao je stvoriti dojmljive pjesme. Moja poezija želi biti komentar onoga što se događa sa mnom i oko mene i što se događa u meni. Uređivao je časopise Kolo i Stih, a bio je i predsjednik Društva hrvatskih književnika. Kao jedan od osnivača HDZ-a angažirao se u demokratskim promjenama koje su zahvatile Hrvatsku, a na njegov prijedlog u hrvatsku himnu umetnute su riječi Sinje, more, svijetu reci. Bio je prvi hrvatski veleposlanik u Poljskoj, njegovoj drugoj domovini s kojim je bio duboko povezan. Svojim pjesmama Milivoj Slaviček iza sebe je ostavio neizbrisivi trag u suvremenom hrvatskom pjesništvu. I mi smo sasvim tihi, sasvim pravi neprijatelji. Jer ona teče kako teče, a ja tako neću teći. Ja sam samo zato živ da ne tečem tako kao rijeka.